Povratak kleptomanije u gaming obilježen je Eidos Montrealovim Thiefom, nastavkom kultnog istoimenog naslova koji je davne 1998. revolucionarizirao PC gaming. Šuljanje, krađa i sakrivanje od zapanjujuće retardiranih stražara zamjenjuju jednostavnu premisu originala. Međutim, je li modernizacija franšize ono što Garrett i njegova igra zapravo traže? Pa, realno, ako ste Garrett, sve što biste tražili je još jedna stvar koju možete ukrasti. Thief, kao što i naslov nalaže, veliki dio svojeg vremena posvećuje oduzimanju stvari od drugih. Bile to naušnice na perlitane aristokratkinje, vrećica s novcem za pojasom evidentno nadrogiranog stražara ili neopisiva količina sitnih vrijednosti na koje u ovoj igri najlazite češće nego što Pac-Man najlazi na tablete, Garrett će htjeti ukrasti sve. Igra štoviše potiče na ovakav način ponašanja, potiho vam se rugajući na kraju svake misije kada skužite koliko ste džinđi ostavili neukradenima. Jedna stvar koja mi redovito prolazi glavom je Garrettov izgled na kraju misija, kada se poput viktorijanske verzije Michelin Mana gega do najbližeg otvora za kanalizaciju, ostavljajući vidljiv trag rasipanih predmeta koji doslovce padaju naokolo svaki put kad se odluči pomaknuti. Na moju žalost, glavni lik u tom trenu vrlo često i šuljanja prelazi u mahnito bježanje, zato jer su autori bez nekakvog očitog razloga završetak dobrog dijela krađa začinili, pod navodnicima, spektakularnim bjegovima, skakanjem po zapaljenim krovovima i žongliranjem motornim pilama. Međutim, nepotrebno akcijski završeci nekih misija na sreću ne umanjuju dominantnu i zagušujuću atmosferu u zamišljenog grada u kojem se igra dešava. Dizajn kuća u kojoj provaljujete zaista je fenomenalan. Svaka od njih ima posebnu priču i jednostavno zrači posebnom dozom osobnosti. Dokumenti koji vam daju ideju gdje se nalazi super vrijedan komad nakita također su zgodan detalj. Nerijetko ćete se zbog njih naći u prilici gdje namjerno ne želite završiti level sve dok ne pronađete taj vrijedni predmet. A nalaženje istog, kao i izbjegavanje pod navodnicima sigurnosnih sustava, vjerojatno su najbolji dijelovi ove igre. Izravni sukob vrlo često zauzima drugo mjesto, što je logično s obzirom da Garrettovo batinanje protivničkih glavica dosta često pali ako im se prišuljavate s leđa. Direktan konflikt je i redovito vrlo nezahvalan proces u kojem prije ili kasnije pribjegavate čuvenom load gumbu. I napominjem, vrlo opravdan, s obzirom da glavni lik baš i ne izgleda kao Brock Lesnar. Svi pokušaji obijanja sefova ili traženja skrivenih gumbiju imaju fenomenalni taktilni feedback. Vaš kontroler će diskretno zavibrirati tijekom pimplanja po ključanicama ili dodirivanja okvira stare slike. Nadalje, u igru su ubačeni posebne moći kojima sve usporavate ili otkrivate skrivene predmete. Za kraj, na raspolaganju je zabrinjavajuće širok arsenal gadgeta i oružja s kojima ćete svoje kleptomanske tendencije podignuti na višu razinu. Pod višom razinom naravno mislimo na dijelove mape ili zgrade koje do nedavno niste mogli dosegnuti. Zamislite depresivnu verziju Zelde gdje strijelu oko koje ste zamotali uže, zafikarite u crijep i uspijete se do prozora. Iza kojeg, evidentno, leži još to na stvari koje možete ukrasti, gola susjeda i šteka Malbora. Sve u svemu, rutina krađe, makar zapanjujuće trivializirana, dobro odrađena, te će vrlo vjerojatno zadovoljiti igrače željne, pa šuljanja i lopovluka, pretpostavljam. I što je na kraju s ocjenom? Pa, vjerojatno ste na Game Reportu pročitali o niskim ocjenama o recenzijama Thiefa. Iskreno, makar dizajn novog Thiefa dosta često zna tihi i fenomenalno napeti gameplay pretvoriti u akcijski spektakl, ovdje se radi o zaista solidnoj igri. Ne bih išao toliko daleko da ju nazovem remek dijelom, jer to ona nipošto nije. Samo hoću reći kako je u onome što radi zaista solidna. Ako spadate među fanove šuljački nastrojenih igara i steampunka, ovaj naslov će uništiti bol koji je nezaobilazni manjak Dishonoreda i starog dobrog Dark Projecta ostavio u vašim životima.